Svakako najvažniji projekt koji je trenutačno u tijeku na području mjesnog odbora Sarvaš, rekonstrukcija je državne ceste 213 od Nemetina do Aljmaša. Ukupna vrijednost je 72 milijuna kuna, a 2 km prolazi kroz Sarvaš. Obuhvaća rekonstrukciju i proširenje ceste, izgradnju biciklističke staze, zacjevljenje kanala i obnovu svih nogostupa. Čekamo ga dugi niz godina, ovo je vrlo prometna cesta i zapravo se ovim poboljšava i sigurnost, znači, svih sudionika u prometu i nas mještana ovdje koji živimo. Kroz partnerski odnos i sa državnom razinom, sa Hrvatskim cestama, uređuje se cesta koja će iduće godine biti gotova, dakle Nemetin i kroz Sarvaš, i mislim da je to izuzetno jedan važan projekat, a svakako, evo, lijepo je vidjeti inicijativu sa najniže, sa mjesne razine prema gradu, prema županiji, i koje urode plodom. To je ovdje konkretan slučaj. Vidimo da samo mjesto Sarvaš iz godine u godinu se razvija, raste, pozitivno je, tako da evo u tom pozitivnom trendu i njima svima želim svako dobro. Ove godine grad Osijek povećao izdvajanja za prioritete gradskih četvrti i mjesnih odbora. Sarvaš je tako prošle godine raspolagao s 277 tisuća kuna, od čega je većina utrošena na rekonstrukciju nogostupa i nerazvrstane ceste u ulici Pavla Miškina. Ove godine taj iznos povećan na preko 300 tisuća, a najveći dio, 200 tisuća, bit će utrošen na rekonstrukciju ulice Vjekoslava Celestina, koju grad sufinancira s dodatnih 400 tisuća kuna. Također planiramo nogostup u cijeloj jednoj ulici Lovre Matačića, nešto dopuniti dječjim spravama, rasvjete gdje je potrebno i evo. U Osječkoj gradskoj upravi prigodom obilježavanja Dana mjesnog odbora Sarvaš istaknuli su kako žele ovo naselje učiniti još poželjnijim mjestom za život. Za budućnost mjesta od osobite važnosti bit će blizina industrijske zone Nemetin. Kada vidimo koliko ima planiranih u skorijoj budućnosti novih radnih mjesta tamo, jer očekujemo velike investicije, o čemu ćemo, evo, nadam se, vrlo brzo i javno progovoriti, upravo će biti potrebe i za novim stambenim objektima, a zasigurno da je Sarvaš tu atraktivan zbog same blizine industrijske zone Nemetin. Dodaje kako će od jučerašnje svečane sjednice Vijeća mjesnog odbora Sarvaš praksa biti da na svim obilježavanjima Dana gradskih četvrti i mjesnih odbora sudjeluju pročelnici svih upravnih odjela gradske uprave te direktori gradskih poduzeća. Važno je da gradska uprava bude na terenu kako bi im sugrađani mogli postaviti pitanja i predstaviti inicijative, zaključuje zamjenik gradonačelnika.